Pozivnicama za Linoviše dvojac koje Medvedić Lino uručuje poznatim sportašima nitko ne može odoljeti. Potvrdio je to i Miho Bošković, osvajač zlatnog odličja na olimpijskim igrama u Londonu i svjetskog zlata iz Melburna, koji je 2007. godine proglašen za najbolje kvaterpolistu Europe. Miho je objeručke prihvatio poziv za posjet svoje osnovne škole u Cavtatu i bio je duboko dirnut susretom sa svojim bivšim nastavnicima i djecom koja su velikim vriskom dočekala svog idola. No prije nego je Miho ušao u sportsku dvoranu u kojoj je započeo sanjati svoje sportske snove, atmosferu je zagrijao drugi gost Lino Višebojca. To je bio vedri Brazilac Anderson de Souza Gomez, igrač nogometnog kluba Konavljanin, koji se posao domaći u ovom kraju i zbog svoje pristupačnosti i optimizma koje širi oko sebe, postao ljubimac i djece i odraslih. Emerson je stalno nešto izvodio s loptom, skakao u vreći, živo komunicirao s publikom, pa je Miha prihvatio njegovu rukavicu izazova i pokazao da je veliki i izvan bazena. Čak je s ekipom petih i osmih razreda koja je izgubila u potezanju konopa za kaznu odradio 10 sklekova uz gromko odbrojavanje cijele dvorane. Nakon toga uzeo je stvar u svoje ruke i uz pomoć mladog triatlonca Jakše Diklića, koji je također pohađao Cavtatsku osnovnu školu, ovu ekipu doveo do sigurnih pobjeda u svim ostalim grupnim igrama. Emersonu nije pomoglo ni to što je selektor sedmaša i šestaša uz njega bio i popularni judo trener Matko Klarić, koji je dva osnovca iz škole domaćina doveo do pobjedničkih mjesta u hrvatskoj juniorskoj kategoriji. Mihino iskustvo i karizma ipak su prevagnuli, pa je to pomoglo da i konačni pobjednici budu upravo iz osmog, odnosno petog razreda. Kod dječaka to je sa 160 bodova imenjak velikog vaterpoliste Miho Miljanić, koji inače trenira nogomet, a kod djevojčica mala Tija Popović, koja se bavi stepom i pleše u mažoretkinjama. Pehara, imaš doma već puno ili ovo prvi? Ovo je prvi. Stvarno? Dečki, pa je to moguće? Da, da. Pa ćete negdje slaviti večeras ili danas? Hoćemo, naravno da hoćemo. Hoćemo, pa još jedan turnir osvojimo. Imamo i večeras još jedan turnir osvojiti, to je to. Super. 160 bodova je jako dobar rezultat, jedan od boljih rezultata u ovoj sezoni. Da li ti računaš da ćeš i na samom finalu biti tako dobar? Da, računam. Jer će doći dečki s tobom da ti pomognu? Hoće, ako budu mogli. Ti, ja čujem da ti dobro plešiš, je li to istina? Da. A gdje? Na stepu i na mažuretkama. Da li ti je ples pomogao u pobjedi ili nešto drugo? Da, dobro, trčim i išla sam na graničar, smo se natjecali pa isto trčim. A što ti se danas najviše dopalo ovdje u tvojoj školi na ovom Lino Višebojcu? Pa, trčanje, ne znam. A navijači su bili dobri, jesi ih čula? Da, jesu, dobri su bili. Uz Mihu i Tiju treba spomenuti i drugu djecu koja su oplemenila Lino Višebojac u Cavtatu. To su uz odlične navijače Adriana Brtan iz osmog razreda koja je napisala najbolji rad na temu Svijet po tvom, Marin Šarić iz četvrtog razreda koji je sam prekrasno oslikao navijačku majicu i primio nagradu za nadmasku, Terino Bokšić i Iva Zrno koji su se ugledali u košarci, odnosno u nogometu s Mihom i Emersonom. Vratio se u svoju osnovnu školu, vidio svoje stare nastavnike, jer ti je možda zaiskrila i suza u oku? A nije suza, ali je zaista lijepo se vratiti nakon 15-16 godina. Puno sam vidio profesora koji su i meni predavali i lijepo je vidjeti da u stvari u ovom području još ima toliko djece da se škola dobro napuni. To je lijepo ukazati. Jakša, i ti si bio đak ove škole, u čemu si bio najbolji i što bi mogao poručiti sadašnjim učenicima? Pa ne znam, najbolji sam, tad još nisam znao ono za koji sam sport, bavio se više od sportova, a poručio bi budućim učenicima da uživaju sport jer je to preduvjet za nešto više. Emerson, ti nisi bio đak ove škole, ali si se odlično uklopio. Čujem da si postao pravi Konavljanin. Pa slušaj, ja dajem sve od sebe, pokušavam biti iskreno i tako ispod sve. Mislim, jako sam sretan što sam u Hrvatskoj i sretan sam što se vi mene zvali na to i događat. I želim reći svaka djeca, ako želi nešto uspjeti u životu, neka sluša najstari, tata i mama, da će stigne do taj uspjeh. A mislim da moraju slušati i trenere, posebno ako su dobri kao Matko koji ovdje odgaja, da tako kažem, evropske prvake. Hvala vam, mi u klubu imamo stvarno 80 djece i to su sva većinom djeca iz ove škole. Imamo moto bolje da su u dvorani nego da su oko škole. Ne mora biti judo, samo da je neki sport i uistinu škola nudi puno mogućnosti.